Dobrodošli na 8. Olympic Day Run Hrvatska u organizaciji Hrvatske olimpijske akademije na Zagrebačkom Jarunu. Da vas čuje malo jedan veliki pljesak za sve vas koji ste danas došli. Tako je! Hvala vam na dolasku još jednom i želim vam lijepu trku i uživajte koliko se može u ovakvim uvjetima uživati. Hvala! 8. Olympic Day Run Hrvatska u organizaciji Hrvatske olimpijske akademije. Drago mi je da i ove godine se odazvao veliki broj trkača i da na ovaj način obilježavamo Međunarodni olimpijski dan, dan modernog olimpijskog pokreta i promicanja olimpijskih vrijednosti i svega onog pozitivnog što sport donosi i donosi u društvu i ljudima ovdje dobre volje koji su se okupili zaista u velikom broju usprkos ovim teškim uvjetima, ali i to pokazuje zapravo koliko je poruka sporta i vrijednosti koje sport donosi važna društvu i ljudima, posebice što se tiče kretanja i što se tiče zdravog načina života. Ja sam Josip Glasović, svjetski, europski olimpijski pobjednik. Drago mi da se ovaj Olympic Day Run obilježava svake godine, gdje su sad evo i klinci i pohvalio bi sve organizatore koji ovo rade. Dobar dan, evo nalazimo se na Jarunu, na Olympic Day Runu gdje se održava Međunarodni olimpijski dan i gdje se trči u stvari jedan krug oko Jaruna. I bez obzira na ove vremenske uvjete koji su ovdje, drago mi je da se odazvao ovako veliki broj ljudi i mislim da je ono što je najbitnije, roditelji su došli sa djecom u velikom broju i pokazuju u stvari zainteresiranost za taj olimpijski pokret, odnosno za zdrav način života. Jako mi je drago da sam i ove godine ambasadorica ovog hvale vrijednog projekta koji organizira Hrvatska olimpijska akademija. Bez obzira na vrijeme koje nas nije baš poslužilo ove godine, okupio se velik broj trkača i evo, čestitam svima koji su došli na ovu kišnu subotu otrčati krug oko Jaruna. Danas ovdje na Jarunu slavimo Međunarodni olimpijski dan. Vrijeme nas je poslužilo i nije nas poslužilo, ali evo tu su hrabri trkači i jedva čekamo da krenemo trkati. Došli smo da se održi trka oko Jaruna, trkači će se iskusiti, vidi gdje su kucu. Želimo im sve najbolje, uvjeti su takvi kakvi jesu. Ja im želim svu sreću, da se zabavu i uz kišu da samo najjači ostanu. Pa evo mogu reći da mi je čast biti na 8. po redu na Olympic Day Runu. Počela je padati kiša, ali uspjeli smo čak i rastjerati kišu, uspjeli smo nabaciti osmijehe na njihova lica i uspjeli smo ispuniti našu misiju, a to je da zdrav život postaje navika.